Dobar dan. Hvala vam što me gledate na Hottol Taurus YouTube video kanalu u ovom trenutku. Danas ću pričati o međuzvezdanoj komunikaciji. Potrudit ću se da priča bude interesantna i da ne bude preterano dugačka. Nadam se da ćete izdržati do kraja. U posljednje vreme dobijamo veoma mnogo novih informacija vezanih za svemirska istraživanja. Najčešće su ta istraživanja o dešavanjima na Marsu. Kao što vam je poznato, trenutno roboti krstare Marsom, snimaju površinu Marsa i šalju na Zemlju podatke. Pre 2 meseca u medijima se pojavila još jedna interesantna vest. Radi se o novom raketnom pogonu koji do sada nije postojao. To je takozvani EM drive motor. Prema onome što se može vidjeti na YouTube i što se može pročitati u medijima, taj motor radi na nemoguć način. Znači, nema pokretnih delova, ne koristi gorivo, a potisak generiše tako što formira mikrotalasne čestice. I praktično one prave potisak. Očekuje se da će maksimalna brzina tog motora biti otprilike 30% od svetlosne brzine. Što znači da je moguće sa takvim pogonom stići na Mars za 7 dana. E sad, ako pogledamo tu realnu činjenicu, onda postaje jasno koliko je teško upravljati robotima na površini Marsa, pošto praktično nije moguće vršiti bilo kakvu korekciju trenutno. Znači, sve se radi sa zadrškom. Zbog toga, veliki broj ljudi vodi računa samo o tome i prave programe i planove odloženog dejstva. Znamo da je Mesec udaljen od Zemlje 340.000 km. Znači, ako hipotetično neka posuda sleti na Mesec i ako se jave kontrolnom centru na Zemlji, bit će potrebno nešto više od sekunda da bi ta poruka stigla. Očigledno je da sadašnji komunikacioni sistemi imaju nepremostiv limit. Taj limit je brzina svetlosti. Nema sistema koji koristi moderno čovečanstvo koji može da zaobiđe taj problem u ovom trenutku. 300.000 km u sekundi je neka maksimalna brzina kojom je moguće poslati komunikacije bilo gde. E sad, da se vratimo na onaj motor od malo pre. Otprilike za 30 godina NASA planira ugradnju takvih pogonskih sistema u svemirske brodove i nakon toga svemirski brodovi će biti mnogo brži nego danas. Te motore budućnosti već su nazvali warp. Ako ste gledali Zvezdane staze, onda je jasno o čemu pričam. Zamislimo situaciju da ljudska posada krene takvim brodom u nama najbliže sazvežđe koje je udaljeno otprilike 4 svetlosne godine. Očigledno je da kada stignu tamo, više nema smisla pričati o bilo kakvoj komunikaciji između Zemlje i tih ljudi, zato što je ta udaljenost prevelika. Praktično, za svaku informaciju koju mi njima pošaljemo ili koju oni nama pošalju, bilo bi potrebno 4 godine. Komunikacioni sistem koji mi trenutno koristimo i na koji smo ponosni, u budućnosti neće moći da funkcioniše. Naime, bit će neophodno napraviti revoluciju u međuzvezdanom komuniciranju. Ja hoću da pričam o tome danas. Pokušat ću maksimalno da pojednostavim svoju ideju. Pogledajmo ovaj primjer da bismo vidjeli kako to otprilike treba da funkcioniše. Zamislimo da je ovo neka zvučna kutija, recimo da je u pitanju neko zvono. I sad, moj zadatak je da aktiviram to zvono sa određene udaljenosti. Shodno našoj prethodnoj priči, to je vrlo lako. Znači, ovo je naša uslovna greda i šta vidimo? Kada ja pomerim kraj grede, automatski vrh se pomera. I praktično blagim pomerajem jedne strane grede, istog trenutka se pomera drugi kraj. E, ako je distanca mnogo veća, situacija je potpuno ista. Znači, blagim pomeranjem početka grede, automatski, znači, momentalno se pomera drugi kraj grede. Ako zamislimo da je, recimo, ova greda dužine 300.000 km, ako je jedan kraj na površini Zemlje, a ako je ovaj deo na Mesecu, praktično, meni je potrebno jako kratko vreme da bih poslao naređenje, instrukciju sa Zemlje na Mesec. Brzina slanja instrukcije odgovara samo brzini pomeraja ovog našeg prenosnika informacija. Interesantno je reći da oblik te uslovno rečene grede uopšte nije bitan. Znači, oblik naše grede uopšte nije bitan. Oblik može biti praktično bilo kakav. Evo, ja sam uzeo još jedan primjer. Znači, ista priča. Pomeranjem vrha, istog momenta se pomera drugi kraj i mi čujemo zvuk. Imamo, znači, kontakt. Ova informacija o tome da oblik nije bitan, bit će nam interesantna u narednom izlaganju. Zamislimo, recimo, situaciju da postoji neka greda koja spaja površinu Zemlje i površinu Marsa. Mi bismo trenutno preneli komandu na Mars, ne bi čekali 3 minuta, nego bi ceo postupak trajao možda 1 sekund. Ako postoji neka greda koja povezuje Zemlju sa najbližim planetarnim sistemom koji je udaljen 4 svetlosne godine od Zemlje, bilo bi moguće trenutno komuniciranje između nas i nekoga ko se nalazi tamo. E sad, očigledno nekima od vas u ovom trenutku je dosta cele ove priče, pošto smatraju da je vrlo neozbiljna i smatraju da su izgubili vreme slušajući sve ovo. Ja bih takve zamolio u ovom trenutku da nas napuste, pa neka potraže nešto na Hottol Taurus kanalu što im više odgovara, a mogu pronaći svašta. To su mahom neki videoklipovi sa mojih putovanja iz raznih delova sveta i mislim da im neće biti dosadno, odnosno da će im biti interesantnije od ovoga. Naravno da ne postoji greda koja može da poveže površinu Zemlje i Meseca. Naravno da ne postoji greda koja može da poveže površinu Zemlje i površinu Marsa. Zašto sam ja sve ovo pričao? Zadnjih 50 godina u naučnom svetu uveliko se diskutuje i spekuliše o takozvanoj teoriji struna. Prvo da objasnimo šta su to strune. Znači, strune bi trebalo da predstavljaju tanke žice kojima je isprepletan ceo univerzum i koje praktično spajaju sva tela u univerzumu. Možda ne spajaju direktno sva tela u univerzumu, ali trebalo bi da postoje neke bliske priključne tačke iz svakog tela da bi se komuniciralo sa nekim drugim telom. Teorija struna iziskuje mnogo vremena za dalje objašnjavanje. Ja se time sada neću baviti. Samo ću da kažem da se teorije struna, odnosno te strune ili te tanke cevčice, u fizici tretiraju kao prostorne deformacije. Znači, ako bi uspeli da deformišemo prostor, mi bismo mogli da dobijemo forme koje asociraju na cevčice. Ako bismo te cevčice uspeli da pomeramo, praktično one bi mogle da se ponašaju veoma slično kao ona naša hipotetična greda koju sam malo pre pominjao. Teorija struna je još uvek u razradi. Nije jednostavna. Neki aspekti su dokazani, neki su u fazi teoretskih ispitivanja. Tako da u ovom trenutku mi još uvek nemamo kompletnu informaciju o toj pojavi. Pretpostavka je da postoji. Još uvijek nijedna struna nije locirana. Radi se na tome. U momentu kada bude locirana, onda će biti moguće razmatrati varijante za korišćenje dotičnih struna i za ovu namenu o kojoj sam ja sada pričao. To je otprilike poenta cele ove priče. Zahvaljujem se svima koji su izdržali ovu moju diskusiju do kraja. Nadam se da je video prezentacija bila korisna. I na kraju bih vas zamolio da ostanete na ovom kanalu, na Hottol Taurus kanalu, i da odgledate neki od videoklipova koji se na njemu nalaze. A ja ću se potruditi da napravim i još neki videoklip sa ovakvom sličnom temom, pa ćemo da vidimo kako će biti interesovanje. Srdačno vas pozdravljam.